U zadnje 2 godine počinju se pojavljivati na tržištu nove play turn igre i mnogi se pitaju koje od njih će uspjeti dugoročno, a koje će propasti. Od svih play turn projekata Gala Games se ističu kao jedan od rijetkih ekosustava koji bi stvarno mogao uspjeti, za kojeg ja vjerujem da će uspjeti i koji je već sad u ranoj fazi puno ispred svoje konkurencije. U današnjem videu objasniti ću što su točno Gala igre, kako funkcioniraju i zašto bi Gala mogla postati jedna od najvećih play turn kriptovaluta na tržištu. Gala igre su osnovali Eric Schirmeyer, Michael McCartney i Wright Thurston. Sva trojica su već i prije imali ogromno iskustvo u gaming industriji i blockchain tehnologiji. Na primjer, Eric je suosnivač Zynge, javne popularne firme za igre na sreću, čija je tržišna kapitalizacija $7 milijardi. Michael je bio creative direktor također u Zyngi, a i poznat je po tome što je napravio Farmville, poznatu igricu na Facebooku koju smo gotovo svi prije nekoliko godina igrali. Njihov glavni cilj pokretanja Gala igre je bio da naprave profitabilne play turn igre na blockchainu u kojima bi korisnici imali znatno veću kontrolu. Korisnici u svim njihovim igrama bi mogli započeti igru besplatno ili s ulaganjem vrlo malo kapitala, osvajati razne stvari u igrama u obliku NFT-eva te ih prodavati na službenom marketplaceu. Također korisnici bi mogli odlučivati o daljnjem razvoju igre putem blockchain governance tehnologije. Misija Gala igra je da postanu najveći gaming ekosustav u kriptovalutama i da slome njihove centralizirane konkurente. Kao što sami kažu, žele napraviti blockchain igre koje ćete stvarno htjeti igrati. Planiraju ponovno uvesti kreativno razmišljanje o igrama, dajući igračima kontrolu nad igrama i kontrolu nad imovinom u igrama uz pomoć blockchain tehnologije. Od lansiranja 2019. godine Gala Games je narastao za 1,3 milijuna aktivnih korisnika mjesečno. Prodano je više od 26.000 NFT-eva, a najskuplji komad procijenjen je na $3 milijuna. Što Galu čini jedinstvenom? Galu čini jedinstvenom to što to nije samo jedna igra, već više igara. Do sada je Gala izdao 15-ak blockchain igri, a planiraju kreirati i objaviti još više igara u budućnosti. Najviše se baziraju na fantasy RPG igrama, znanstveno-fantastičkim i strateškim igrama, igrama obrane tornja i slično. Prva igra koju su izbacili na tržište bila je Town Star. Town Star je simulacija grada koja se može igrati u pregledniku. Igrači upravljaju gradom, nešto slično kao igranje SimCity-a, ali u Town Staru igrači zapravo posjeduju cijeli grad. Dok unaprijeđujete svoj grad, skupljate NFT-eve koje možete u bilo kojem trenutku prodati na njihovom marketplaceu i ostvariti zaradu. Iduća igra je Spider Tanks. To je PvP brawler igra koju je dizajnirala i razvila nagrađivana nizozemska Gamepedia. Igrači biraju između brojnih tijela tenkova i oružja u garaži, a zatim se bore na jednoj od brojnih karata arene Spider Tanksa. Spider Tanks je besplatan za igranje, ali uključuje i razne mehanike igranja za zaradu, usredotočene natjecanje temeljeno na vještinama, prikupljanje resursa i ciklusa nadogradnje koji pokreću igrači. U Spider Tanksu možete igrati s malom grupom bliskih prijatelja ili testirati svoju vještinu natjecanja s visokim ulozima. Još brojne druge igre su na listi, da sad ne opisujem svaku od njih. Ako imate vremena, slobodno bacite oko na njihovu stranicu i pogledajte ako vas to zanima. Želio bih naglasiti jednu od glavnih komponenti kada se radi o razvoju ovih igara, to su zapravo povratne informacije zajednice. Gala Games se neprestano angažiraju i testiraju pretpostavke sa svom zajednicom na Discordu. To omogućuje igračima da oblikuju smjer i dizajn igara. Druga važna stvar koja mi se sviđa kod Gale je to što korisnici mogu kupiti i pokrenuti Gala Nodes, odnosno čvorove kojima dodatno podržavaju Gala mrežu. Za uzvrat dobivaju nagrade kao što su Gala tokeni, ograničena izdanja NFT-eva i druge stvari. Poznajem ljude koji posjeduju Gala Node i svakodnevno zadražuju otprilike 200-300 Gala tokena, što je otprilike po trenutnoj cijeni oko $7 dnevno. Međutim, cijena Noda je sada toliko puno porasla da se više uopće ga ne isplati kupovati. To je bila odlična investicija prije godinu dana kada je Node vrijedio cca 20.000 Gala tokena, a ne 2,5 milijuna Gala tokena koliko sad vrijedi. Tada se itekako isplatilo kupiti ga, međutim sve je još uvijek bilo novo, a kad je nešto novo većina ljudi je skeptično i ne želi olako trošiti svoj novac. No sad se pruža nova prilika. Gala je proširila svoje tržište i na glazbu i na film, odnosno napravili su Gala Music i Gala Film. Što se tiče Gala Musica, nodovi su izašli u prodaju 11.2. ove godine i već su rasprodani kao što piše na njihovim stranicama.
Međutim, Gala Film je najnovije kreiran i trenutno u prodaji Gala Film Node za 123.000 Gala tokena, što otprilike vrijedi oko $5.000. To je već sad velika vrijednost, ali to govori o tome koliko su Gala čvorovi traženi i koliko je Gala već sad jaka i kojom brzinom raste. Kroz nekoliko mjeseci taj isti Gala Film Node će se prodati za enormno više novaca ako bude rastao istom brzinom kao i kod Gala Gamesa. Smatram da je ovo sad odlična prilika za investiciju i da će se sigurno isplatiti u naredno vrijeme, pogotovo u idućem bull runu kad cijena Gala tokena još znatno poraste. Mora se naglasiti da će Gala Film tek ići live krajem godine, još nisu objavili točan datum, ali do tada svi koji posjeduju Gala Film Node neće primati nagrade u Gala tokenima, već će dobijati samo popcorn. A kad Gala Film krene live, počet će se dijeliti nagrade u Gala tokenima i NFT-evima. Sada ćemo malo pričati o tokenomiji i samoj cijeni Gala tokena. Maksimalna ukupna količina Gala tokena je 35 milijardi, dok je trenutno u opticaju oko 7 milijardi tokena. 17,123 milijuna Gala tokena se distribuira svakodnevno u približno 2 ujutro. Polovica ove Gale distribuira se operatorima noda ili čvora, a polovica ostaje u konzervatorstvu Gala igara. Svake godine 21. srpnja distribucija Gale bit će prepolovljena. S obzirom na to da Gala token služi kao uslužni token koji se koristi za kupnju predmeta u igri, zatim se može zaraditi pokretanjem čvora ili noda i doslovno za sve usluge na Gala Gamesu, muziku i filmu će se koristiti, smatram da mi je sveukupna tokenomija sasvim u redu. Što se tiče cijene Gale, smatram da je trenutno jako dobra prilika za investiciju u Galu i to je jedan od razloga zašto sam uopće napravio ovaj video. Da objasnim zašto tako mislim, volio bih ovdje povući jednu paralelu Gala tokena sa poznatom kriptovalutom Ripple ili XRP koja je trenutno 6. po market capu na listi. Ako cijena Ripple može biti 46 centi, a ima ih 100 milijardi u opticaju, i od tih 100 milijardi, 63 milijarde su i dalje kod osnivača, odnosno Ripple Labsa, organizacije koja stoji iza Ripple, onda i cijena Gale koja ima 7 milijardi u opticaju može biti puno veća kroz par godina. Ripple postoji još od 2013. godine što mu daje na vrijednosti. Prošao je već 3 bull ciklusa i zato ima cijenu koju ima, iako ja smatram da je to već prenapuhano. Jer kad bi osnivači sutra prodali sav svoj Ripple, nastao bi opći kaos na tržištu, nešto slično kao kod Lune bi se desilo. Iz tog razloga ja ne volim i ne ulažem ni u XRP ni u Cardano, ali to je samo moja stvar. Da se vratimo na Galu. Izašla je na tržište negdje u 9. mjesecu 2020. godine. Na neke od velikih burzi kao što su Coinbase i Binance stigle u 9. mjesecu 2021. godine taman prije bull runa, kad su Metaverse projekti doslovno eksplodirali. Zato je cijena Gala u tom kratkom periodu skočila puta 10 i porasla gotovo s 8 centi na 80 centi. Točnije, na 84 centi joj je bio all time high, odnosno njena najviša cijena. Nakon toga počeo je bear market, cijena Bitcoina i svih ostalih altcoina pala je za 80% i više, te smo sad trenutno u fazi akumulacije. Smatram da će u idućem ciklusu kroz 2 do 3 godine Gala potegnuti puno više od prošlog ciklusa. Naravno, ovo nije financijski savjet, nego samo moje mišljenje. Ako se to stvarno ostvari i Gala stvarno skoči na $1 ili više, to bi značilo da će trenutna cijena ići puta 30 ili više. Da zaključim, Gala tokenom se u kolovozu 2021. godine trgovalo po cijeni od 2 centa, a već u studenom iste godine se trgovalo po cijeni od 80 centi, što je rast od 40 puta. Da li će se takav rast ponoviti? Gala Games svakako ima zanimljiv ekosustav igara i vrlo iskusno vodstvo, pa bi se i ovako ambiciozan cilj mogao dogoditi za nekoliko godina. Da napomenem još jednom, ništa u ovome videu nije financijski savjet, niti sam ja financijski stručnjak. Napravite svoje vlastito istraživanje prije ulaganja, a ovdje je samo moje mišljenje i ono što sam ja istražio za sad. Sretno svima sa ulaganjem, hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se u idućem videu. Lijep pozdrav!